druga stvar da je klub ili Zdravko Mamić sudjelovao u donošenju vouchera, što je potpuno lažno. I donio sam sljedeću odluku. Navijači Hajduka će na nedjelju utakmicu protiv Dinama moći koristiti prostore južne tribine i to u full kapacitetima, bez ikakve vaučerizacije. Morate imati časnika za vežbu. Ako navijači u budućnosti odluče da to nije Marko Kuža, doći će neko koga će željeti navijači. Ja svakodnevno razgovaram sa tim bojsima. One koji to ne žele, neka svoju borbu vode na jedan način civilizirani, demokratski, pravni. To su sve pojedinačne akcije, pojedinačni spinovi. To nije jednostavno stav cijele grupe Bad Blue Boys. To su sve pojedinačne akcije. To su sve pojedinačne akcije. To su sve pojedinačne akcije. Bezuvjetno za pomirenje. To je jedan rad, ručni rad određene jedne grupe koja radi za neprijatelje, odnosno za treću stranu. Jer Srbi su moji prijatelji! Pa ovi isti igrači ovdje u Dinamo koji su bili protiv 10 godina i ovi danas, oni su odmah isti čas 30% bolji da osjete huk s tribina. This would be the derby that put Eduardo in the shop window. A great turn and strike to put Dinamo a goal up. Naša navijačka grupa, koja je bila jedna od najvećih u Europi, ona se ugasila, ona ne postoji. Ona se ugasila, ona ne postoji. Ona se ugasila, ona ne postoji. Ugasila, ona ne postoji. Ona se ugasila, ona ne postoji. Ona se ugasila, ona ne postoji. Ona se ugasila, ona ne postoji.